A nakon smrti sud. Tekst izravno povezan s našom temom, kao što je vidljivo iz njegovog konteksta, ali još jednom često pogrešno predstavljen, pogrešno shvaćen, nego možda bilo koji drugi u Bibliji, glasi: I kao što je ljudima, to jest Aronu i njegovim nasljednicima koji su bili samo tip velikog svećenika novog stvorenja, određeno jednom umrijeti, naravno u tipu, kako je predstavljeno sa ubijenom životinjom, a nakon toga, to jest nakon toga kao rezultat tih žrtava, slijedi sud Božji, naravno, odobravanje ili neodobravanje žrtve. Tako je i Krist bio jednom prinesen, dakle nikada se neće ponoviti, da ponese grijehe mnogih, to jest svakog čovjeka. A drugi put će se bez grijeha, to jest niti zamrljan grijesima koje je nosio, niti ponavljati prinos za grijeh, nego pojaviti na spasenje, da dade vječni život svima koji ga žele pod Božjim uvjetima vjere i poslušnosti. Poslanica Hebrejima, 9. poglavlje, 27. i 28. redak. Svaki put kad je svećenik ušao u svetinju nad svetinjama na dan pomirenja, on je riskirao svoj život. Jer da je njegova žrtva bila nesavršena, umro bi dok bi prolazio drugi zastor. On osobno ne bi bio primljen u svetinju nad svetinjama, niti bi njegova nesavršena žrtva bila prihvatljiva kao pomirenje za grijehe naroda. Otuda je svaki neuspjeh značio njegovu smrt i osudu svih za čije je grijehe pokušao napraviti pomirenje. To je bio sud, spomenut u ovom tekstu, kojeg su svake godine prolazili tipski svećenici. O prolaženju tog suda, povoljno za svećenikov život i godišnjeg pomirenja za grijehe naroda u tipu, je to ovisilo. Naš veliki prvosvećenik Krist Isus prošao je ispod antitipskog drugog zastora kada je umro na Kalvariji, i da je njegova žrtva bila na bilo koji način ili stupanj nesavršena, on nikada ne bi bio podignut iz mrtvih. Sud pravde bi išao protiv njega. Ali njegovo uskrsnuće na treći dan dokazalo je da je njegovo djelo bilo savršeno izvedeno, da je prošao test božanskog suda. Vidi djela apostolska 17.31. Daljnji dokaz da je naš gospodin prošao taj sud uspješno, jednom zauvijek, i da je njegova žrtva bila prihvaćena, dokazano je u blagoslovu na pedesetnicu. I to je bilo predokus još većeg budućeg blagoslova i izlijevanja na svako tijelo. Joel 2.28. Garancija ili jamstvo da će u konačnici on, dakle i mi u njemu, izaći kako bi blagoslovio narod, svijet, za čije grijehe je on u potpunosti i prihvatljivo izvršio pomirenje. Svako tumačenje ovog teksta, koje ga primjenjuje na smrt čovječanstva, zajedničku svima, temeljito je u suprotnosti sa kontekstom i van je konteksta. Mnogi su iščekivali na neodređen način da dođe dobro vrijeme za uklanjanje na neki način prokletstva grijeha i smrti i zla općenito, ali oni nisu razumjeli dugo kašnjenje. Oni ne shvaćaju da je nužna žrtva dana pomirenja i mora biti završena prije nego što slava i blagoslov mogu doći. Niti shvaćaju da su crkva, izabrani, malo stado, sudionici u Kristovoj žrtvi i njegovim patnjama, kao što će također biti i u slavi koja će uslijediti. Jer znamo da sve stvorenje uzdiše i zajedno trpi porođajne muke sve do sada, napetim iščekivanjem, očekujući, naravno iako u neznanju, objavljenje sinova Božih, to jest crkve,
Poslanica Rimljanima, 8. poglavlje, 19. i 22. redak.